ovo, vamo, tamo, ovo što ti je danas loše prema tebi, večera, sutra napraviti nešto, ostavite, prevarite, bilo šta napraviti, neku glupost uvrijediti. Ovo su ljudi koji ti zakompliciraju život u sitna crijevca. Razumiješ? Tako da tu... A i kad vidim neke druge stvari, i Mina je još i mlada, i onako... Ne znam, ne bi sad da vrijeđam uopće i da ih poređam. Možda sam tad malo i nagao bio. Dalila je isto bila moj izbor. Isto neko kog sam bio jako zaljubljen. Neko prema kome sam zbilja imao emociju. Neko kog sam zavolio, za kog sam se vezao. Prema kome sam osjećao strast. I maksimalno sam dao poštovanje koliko sam ja mogao. Koliko u mojoj domeni nekako. Ja jednostavno sam ovdje razluđen i žena ako me zna pogoditi u žicu, napravit će od mene kamikazu. Ako me zna pogoditi u drugu žicu, napravit će od mene gospodina. Sad ovisi di me ulovila, na ljevoj ili na desnoj nozi. Pogotovo kad imam tu emociju. Dalila je u meni uspjela da izazove ta neka stanja. Vidi, izvinjavam se i Dalili. I Dalilinoj porodici koju sam pominjao. Nema potrebe. Možda su ti ljudi nekad pominjali. Ne prihvatamo tvoja izvinjenja. Neka, ja kažem. Nema potrebe. To ti kažeš da bi je vjetar odnio. Nema potrebe. Nema potrebe. Samo sekund. Da završim, pa pusti me. Nemoj da se izvinjavaš, molim te. Nema potrebe. Pričaj o sebi sve vrijeme. Evo reću o svojoj porodici. O svojoj porodici. Pričaj o mojoj, nemoj. Nisi dostojan da i više spominješ. U nekim odnosima, pa nebitno da sad stavljamo isti koš kao porodicu. Što se tiče moje porodice, moja porodica nije medijski eksponirana, nije neko ko daje izjave. Nikada za 2 godine nijednom od ovih ljudi nisu izgovorili jednu ružnu riječ. A mnogi su ih u svoja prljava usta stavljali. Razumiješ? Mnoge stvari su meni nanešene loše i od mene rađeno na meni loše, a moja porodica se nije oglasila, nikog nije tužila, nigdje izjavu nije dala, nikog nikad nije uvrijedila. A mnogi su po meni, znaš ti Darko sam, ti si u tom svijetu i novinarstva i razumiješ, baviš se nama i u slobodno vrijeme i u poslovno. Znaš šta su radili po meni. Svi to i reše to, razumiješ. I kakve su stvari za mene spominjane i kako su me, što u pozivima, što s polja, što ovako, što onako, kako sam karakteriziran. Okej, sam sam si kriv za neke stvari. Jebi ga, to je to. Zbog čega po tvojim parametrima Dalila nikada neće moći da bude dama? To si i sam rekao i rekao si da si pokušao njega da napraviš damu, ali ne može. Znaš kako, vidi, ima Dalila stvarno neke kvalitete, ne bi ja Dalilu izabrao da ona nema nikakve kvalitete. Dobro, znamo da je čista, higijena, uredna, to si pričao 100 puta, ali suštinski ti nju vidiš kao neku kauboja, kao neku kabadahiju, ne kao ženu, damu. Znaš kako, ajmo ovako. Ko što sam i rekao nekome neki dan, čak možda i Zoli baš u tom istom razgovoru. Ova djevojka, vjerujem da će nekome biti najbolja žena, najbolja djevojka, najbolja majka, najbolji prijatelj, najbolji brat, najbolja kćer. Meni, osobno, za mene, za moje neke rezone, za neku moju ideologiju, primitivnu, konzervativnu, kako god ju mi nazvali, nije za ništa. Eto, ja nakon 7 mjeseci uzastopnog vraćanja, odlaženja, borbe, pokušavanja u ovom zadnjem odnosu. Jebi ga. Evo, to je moje mišljenje. Evo, nek me osudi narod, zadrugari, nek me s motkama dočekaju 10. jula. Razumiješ, krampove nek uzmu i nek mi otvore glavu u studiju kad dođem kod vas ili čim kročim van kapije, zato što sam ju ostavio, zato što sam ju ponizio i zato što jednostavno smatram da ona kao osoba za mene nije dobra, nije kompetentna, niti da meni pruži poštovanje, niti da meni pruži ljubav u bilo kojem smislu. Meni su smetale i možda neke glupe stvari, sitnice i ne znam. Znaš kako, ne smatram ni da moji neki određeni neprijateljice ili neprijatelji ili bivši partneri mogu s njom da budu prijatelji. I to je neki vid nepoštovanja ukazanog prema meni. Ali sada bi se ja vraćao toliko duboko u to sve. Znaš kako, desio se krši lom sad, a ono dođu forenzičari u stanove ko je kriv, ali jebe mu mater, 2 poginula, 3 ranjena, 1 pobjego s lica nesreće, 2 auta totalno smrskana. Samo da ono, mi sad mjerimo, ovih 70 dana ćemo mjeriti. Radit ćemo obdukciju na našem odnosu. Ali nikad više nećemo oživiti tu ljubav, barem s moje strane. Pa možda dođe do, znaš one, kako zove one... A ne, ovo ti je sad klasična patologija, razumiješ? Znaš ono, jale, moja ljubav prema njoj, smatram i njena prema meni, smatram da je Dalila prvi put iskrena. Sada. Bez patetike, bez ičega. A čekaj, ti nju više ne voliš, kao? Vidi, ja ne mogu reći da sam 100% ravnodušan prema nekim s kim sam imao dubog odnos. Ja kad čujem to nisam ravnodušan, ne mogu da kažem da sam ravnodušan. Da. A evo, ajmo ovako, ne volim ju više. Ajmo ovako, mogu slobodno da kažem ne volim ju više. Nemam taj poriv ka njoj, više taj žar, to iskušenje, tu strast, tu emociju, ne. Zato što je samljela je to, pogotovo, znaš kako, kad sam rekao, prvi put sam završio sa Majom. Ona je otišla gdje je otišla. Pokajao sam se jer su mi nekako ljudi predočili situaciju, ja sam sebi, da sam ja kriv za neke stvari. I da se ona u taj odnos vratila zbog mene i da je loša u tom odnosu zbog mene. Ajde da se vratim, ne mogu da budem govno. Sad kad je skroz jebana. Vratio sam se, ovo ono, loše sam prošao. Otišao sam ka Ani Jovanović, vidio sam neke stvari opet. Bilo mi je i žao i ljudi su mi nametnuli. I okajem jebote, stvarno me voli. Ma ima za našu ljubav. Probao sam najbolje moguće. Sve sam dao od sebe. Da budem najbolje. Mene jahat niko neće. Toliko hoće da ga neko jaše. Zarad šatro ljubavi, realitija, ovog onog. Slobodno neka jašu, nek sedlaju, nek ih odsedlaju. Oni svoje djevojke ili djevojke njih na kraj svijeta. Razumiješ? Do granj kanjona nekih jašu. Mene niko neće jahat. Metar dva dana ti plafon dam jahanje. Rađenje od mene majmuna, budale, idiota, vađenje tih mojih nekih loših strana kojih ja imam u sebi, nažalost, u ovoj kući, ali kojih ću ja sputat. Jer nisu... Nije niko vrijedan da ja iz sebe izvučem sve najgora da nekog napravim jadnim. I onda, Darko, vrati se opet u taj odnos, opet razjebavanje i onda izdaja, prodaja, obmana, laž, ovo ono, nepovjerenje. Pa evo ja sam i... Šta vam je? Koji vam je kurac? Pa evo vas, Miki. Šta sam htio reći? Na kraju ja sam i ovo pričao za Dalilu. Ja sam ovo tvrdio što ona sad rekla. Razumiješ? Da je to i nije ni s njene strane, eto tako, ne znam kakva ljubav, ne znam ti ja šta. Ali kažem ti, evo sad da ne bi gušio ni ove ljude, ni tebe i to, vrlo, prvi put za 2 godine jedva čekam da dođe intervju, da budem konkretan onako u nekim stvarima koje su mi u glavi. Jedva čekam i ja. Pričat ćemo iznutra. Imam još neka pitanja za tebe, ali moram i Dalilu da uključim u razgovor. Dalila, car je rekao... Darko, mene ne moraš sutra zvati jer ja ne dajem ekskluzive. Kod mene ekskluziva ili ovako u lajvu ili van crnog stola. Kod mene su ekskluzive non stop. Nema potrebe da dolazim do tebe. U mom životu nema ekskluziva, ja napravim bum i gotovo, ne ovo, šibicarenje polako. Tako da ne moraš mene zvati uopšte na intervju, ja nemam nikakvu ekskluzivu da ti dam. Sve što čuješ ovdje, čuješ i tamo. Ja ne radim šibicarenje, Darko, u prolazu, ja napravim bombu, bacim odmah. Sve što čuješ u kući, čućiš opet kod sebe tamo u prostoriji, tako da živjela ekskluzive i ovi veliki muškarci naši. Ula! Evo naše žene, to su ti, Darko, to ti je slika i prilika naših ovih gospođa. Car je za tebe rekao da si ti... Ne znam za koga, za Celtic. Glasgow i Celtica. Za crkvenicu navijam. Car je rekao za tebe da si ti izmet od osobe, izmet od žene, devojke i izmet od ćerke. Ako si ti sve to što on kaže, kakav je onda car kao muškarac, kakav je kao partner, kakav je kao sin? Ja ću reći savršen. Najbolji sin, najbolji partner... Zet za poželjeti, svaka kuća da ga poželi, apsolutno za primjer. I uvijek sam se pitala kako, samo da završim, molim te, samo kulturni. Mene su neke kuće i htjele za Zeta. Nju za, kako se kaže, za sve krvovu. Za Snaju nijedna ju još nije htjela kuća. Evo vidiš, možda neku sigurnu kuću nađe. Šta da ti ja pričam? Šta da pričam o nemoćnim muškarcima? Ne dozvoljava, ni kad pričam lijepe stvari, ne može. Što je nemoćan? Pa nemoćan zato što ne dozvoljava da iznesem svoje mišljenje. Preklapa me, znaš, ja nemam baš tako visoke tonove da se sad naglašavam sa njim. Tako da on je zaista savršen, nešto najsavršenije što sam ja ikada mogla da vidim, upoznam. Prosto mi je žao što je naša ljubav završena ovako kako jeste. Mislim da apsolutno nije imao nikakvu grešku prema meni. Eto, desilo se tako prekid preko noći. Kad pričamo, izvini, o tim greškama, čini mi se da car najviše izludi na tvoju rečenicu ja prema ovom čoveku za 7 meseci nijednu grešku nisam imala. Pa ne bi se bavila više... Ne, ona imala prema nikom nikad grešku. Ne, ne bi se bavila više tim rečenicama koje njega izluđuju, jer ne želim da ga vidim u tim crvenim zonama. Koji? Ne možeš me dovesti u crvenu zonu. Želim da ga vidim ovako upravo kao što je sada. Znaš zašto ovo sad govori, Darko? Zna da me ne može dovesti. Pokušala je. Znaš koliko puta da me dovede nakon one kante prljave vode, razumiješ? kad je gorila ovdje, izgorite, zarobite ga, zatvorite ga, nasilni. Ona je mene, ja jesam pokazao prema njoj jako loše stvari. A dobro, to je stvarno bilo odvratno, baš je ono bilo... Jeste, okej, jeste. Ne, ne, to je za pohvalu, pa nemojte, molim vas. To je za pohvalu, svaki njegov postupak prema meni je bio za pohvalu, a svi moji postupci prema njemu... Znaš, da zaliješ nekom kofom prljave vode, pa i obične vode, ali prljave vode, ono da ne znaš. A dobra, pa šta, pa nije kofa... A dobro, šta, čime su njega zalivali, šta je to da te zalije sa kofom prljave vode? Mislim, čime je on bio zalivan? A ovdje si koga zaliješ, naš, i to moramo mjeriti. Ja sam rekla iskreno neku noć za njega da je on jedna fekalija i ostajem iza toga da je on fekalija. Pa čavra. A da li sam ja izmet od kćerke? Pa mogu da ti kažem da se jesam pokazala jer sam iskreno prema svom ocu, prema svojoj majici ispala takva nakon i onog razgovora koji je bio u govornici i nakon apsolutno svih stvari koje sam čula vraćajući se u taj odnos jesam. Da sam ispala izmet od, jel žene rekao, i to jesam jer sam napravila takvu stvar kakvu jesam napravila. Naravno i on je bio saučesnik, ali evo ja sam. I šta sam još? Izmet od djevojke. Izmet od djevojke. Pa vjerovatno i to sam jer sam ga dovodila u ta stanja u koja sam dovodila čovjeka koji nikada nije bio u tim stanjima. Tako da evo kajem se, osudite me za sve, grešna sam, priznajem. I to je to. Ali bitno je da mi je lijepo u životu. Bitno je da je nekad bilo lijepo. I bitno da je nekad bilo lijepo i da je nekad bilo loše, ali najbitnije kako je sada. A meni je sada predivno. Banja. Zaista. Jer si lagana? Totalno sam lagana kao ša. Darko, pa boga mi ša mislim da od sinoć nije lagan, tako da nemoj baš kao ša. Darko, apsolutno neću ni jedan odgovor prema tebi da pretvaram u neku tenziju jer nema potrebe. Znaš kad nemaš potrebu da više... Ulaziš u bilo kakve konflikte. Ajmo, pitaću te još jednu stvar, pa ću onda i Caru dati reč. Cara si više puta optužila za crnim stolom da on sad namerno ima potrebu da tebe ogadi svim ljudima i nekako da se ogadiš, zahvaljujući njegovim rečima i svojim prijateljima. I sad ispada da on čini sve, da li planski ili neplanski, da ti u Beloj kući nemaš nikoga, da te svi nekako zamrze, da se distanciraju tebe, da ti sutra nemaš kafu s kim da popiješ. Zbog čega ima potpuno da to radi? Konstatacija, ali ponavljanje njenih riječi. Ne, ponavljanje njenih riječi, nisam ja to rekao. Darko, stojim iza toga da je to bila njegova želja, ali zaista nije uspio u tome. Što me više gadi, sve me više vole i žele da se druže sa mnom, tako da nikad više nije bilo ljudi oko mene nego što je sad i zaista sam presrećna. Čak je i Miljana tu, da. Ja nisam bio za to da se kaže da s nama, ali Zbago je insistirao. Evo i Miki, svi su tu, tako da... Ako je i Miki... Zbago je insistirao, ja sam rekao nemoj da je zoveš. Mi smo teli u trojku da igramo. Jeste, stvarno, čekaj, izvinjam se, to Miki i farbao. Kažem ti onako kako jeste, želio da mene predstavi. Čekaj, Dalila, jel se Miki ofarbao? Ne, Miki je bio na zatezanju lica, radio je botoks... Pa vidim ja, self-care je važan, pošto kaže konstrakta. Martina mi nešto zalepila i zategla mi bore, pa me našminkala i ofarbala me sa četkom. A prije toga je nosio masku. S kakvom četkom? I masku mi dala neku Dalila zatego facu i to i podmadio se 20 godina. Pa vidim, još skino stomak. I našao sam devojku Rešićku, posle idemo u rehab da se vaćarimo. Pazi, Anđelo na aparatima. Anđelo... Kažu Đedović, ovakav možeš samo dečka da nađeš. Doduše liči malo na mog druga Brendona, ne bih vas zadržavao, zato letom sam. Care, zbog čega Dalila kaže da ti imaš potrebu da je ogadiš svim drugim ljudima? Ma stvarno to, Darko, nije istina, niti imam tu potrebu. Znaš koliko ovo što ona sada govori, kako se ona sada ponaša, znaš koliko meni to paše. Jel meni ne paše onakve situacije kad mi dolazimo u rasprave za stolom ili kad ja gledam klipove da ona plače ili kad me u sobi provocira ili poziva na krevete, to meni ne paše. Ovo da se Dalila druži, vidi Darko, ja imam loše mišljenje o njoj i o našem odnosu i generalno o svemu, ali evo sve što joj želim loše u životu nek se meni vrati. Vjerujem, ja sam takav. I želim da se druži. I daj Bože da ovdje ili napolju u što prijem roku i totalno mene zaboravi, ako postoji još imalo da me nije zaboravila ili imalo emocije. Daj Bože da što prije uđe u neki ljubavni odnos, da li ovdje, da li napolju, kako djevojka odluči u svom životu. Vjeruj mi, jer ja ću imati manju tenziju, manji pritisak, manji problem. Što se mene tiče, tenzija ne postoji. tenziju jedino možeš imati kroz neka pitanja koja te vežu za mene, a iskreno ja da se pitam, Filipe, ja bi te presjekla i ne bi te vezalo uopšte za mene, jer mislim da imaš toliko dovoljno ljubavnih odnosa u kući da mislim da trebaju da te vežu za ostale odnose, a ne više za mene. Mogu još samo nešto kratko da kažem. To je to. Što se mene tiče, Darko, imaš još neko pitanje ili mogu da... Imam, čekaj samo sekund. Carek, htio sam da te pitam, rekao si da više ne padaš na te Daliline fore, na te suze i to i da ti njenim suzama ne veruš ništa. Kako? Rekao si da više ne padaš na te Daliline fore i da u njene suze uopšte ne veruš, da si to davnih dana verovao, da ti sad to ništa ne značiš. Zbog čega? A zato što ja, vidi, ja o nekim stvarima, kad kažu pričaš o Dalili, ne, ja pričam o nekim stvarima koji će se i naprediti. Pa dobro, sumiraš i svoje dešavanje svog života, mislim, ona je bila deo toga. Ja nju znam ko pročitanu knjigu, ja sam govorio kako će ići postepeno njezino ponašanje. Od suza do napada, do provokacije, do hlađanja, do izazivanja na ljubomor. Ja znam šta će ona odgovoriti. Ja kad je bila situacija Dejana i Aleksandre malo prije, ja kažem ovima na kauču, Dalila će reći to i to. Zola je sam u pravu, Luks je sam u pravu. Jel bilo kad sam rekao nešto unapred što nisam znao da će ona odreagirati? Šta će reći, šta će sutra napraviti, šta će? Upoznao sam ju, vidi, ja sam, vidi, ne lumen, ne hiperinteligentan. Ja sam za ovakve mozgove, ja sam s takvim mozgovima u biti ovdje susio... Ja, Darko, ovo me stvarno više ne interesuje. Evo, kunem ti, znaš po prvi put. Ja ne znam da li se ikad desila ova emisija Subota, novinar i to, da sam ja stala pred tebe i rekla da me ovo stvarno me ne interesuje. Ne moraš mi onda upada. Evo, po prvi put i kažem, i toliko ne mogu da vjerujem da muškarac od 29 godina koji kaže za sebe da je ovakav, onakav, konzervativan, bla, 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 istetoviran od glave do pete, ponašanje tako kako jeste i tako dalje. Nisam za sebe rekla da sam konzervativna. Izvinjavam se. Ne, ja kažem možda sama ako neko moje mišljenje nekome... Da, baš likuješ na jednog dečka koji dolazi... Ja ne smatram ni da sam primitivan ni konzervativan. Ali ako neko smatra da na kontu mog mišljenja sam takav... Kad neko ima 29 godina, ponašanje tako kakvo ima, predstavljanje tako kakvo ima, i onda stane i tebi priča ovdje sat vremena. Sat vremena. On će tebi sutra na tom intervju gdje bude imao ekskluzivu, a znam, načula sam već kakve su mu ekskluzive vezano za Dejana, mene i tako to. To sam već načula šta će da komentariše. Di si ti načula? Tako da Čula za stolom ovdje kad sam rekao da čekam da odem na intervju radi mnogih tema. Instagrami, YouTube-ovi, kartice. Ma da, to su teorije, znaš kakve to po glavi kalkulator upaljen ovako non stop. Meni kalkulator upaljen po glavi. Jer ona govori da meni kalkulator strategija je nešto upaljen. Stvarno, jedino što mogu da ti kažem je da mu stvarno želim svu sreću ovog svijeta i da jednostavno, apsolutno, nikako, ali nikako, niti imam upućene poglede ka njemu, trudim se kad ga sretnem u prolazu da se pomjerim skroz sa strane, da ne bude ono kao očešala me, znaš, kao očešala me i to. Kako koga, kako kad, kako di. Trudim se apsolutno na sve načine moguće da ga izbjegavam. Ovo su najjeftiniji sloj reality igrača. Jednostavno neću... Prošle godine ja znam da će ljudi koji su bili sa mnom reći ona gospoda, prošle godine, gospodo, od ne znam, od onog najmanjega gospodina i reality igrača, onog što je u prvom tjednu ispod onoga što je bio prvi, Donadice Kamel. Gospodo, ispred sebe imate jako dobrog govornika, jako dobrog govornika, ali jako, jako lošeg čovjeka. Tako da ne bi se bavila više lošim ljudima. Kako za tako lošeg čovjeka je plakala pre 2 dana? Ne bi se bavila više lošim ljudima. Zvala ga na krevet sinoć. Kao što sam rekla, 2 mjeseca je jako dug period i vrijeme će da pokaže sve. A vrijeme već odavno pokazuje sve. Pita mene nešto čovjek. Žena koju ja ne interesiram. I neke stvari ne interesiraju. Stvarno me ne interesuješ više nikako, majke. Pogotovo negdje, evo kad je rekla ovo za Dejana, negdje di treba, di vidi da je tema i di je neki problem, ona se ustaje i kaže ne bi ja ovo komentirala, umjesto da kaže ni s moje, ni s njegove strane, ništa ne treba da imaš ti djevojko problem. Radi mene tu kaže nemam komentara. A za mene, za koje kaže da ju totalno ne interesiram, priča i svoju i moju priču. Ti mene uputiš pitanje, ona preklopi. Vidi, Darko, samo ću ti zadnju stvar koju ću ti reći. Ja mislim da trebaš da se odlučiš da li me interesuješ ti ili Dejan. S obzirom da si sad opet bio kontradiktoran. Pa nisi slušala kad sam rekao, kad Sanja kaže bivši istetoviran, prezime bivšeg muža, u ovog zaljubljena, ovo gledaš, a ovome što se oženio, zbog njega raskeljiš facu ko čuješ. Da. A, pratio si moju facu. Mislim da si ispratio najviše kad si bio kod toaleta. Dobila si pitanje za to. Da, da, da. A, kod toaleta kad sam bio. Ne, kod toaleta, da, kad sam dobio. A dobro, o tome, o tom potom. Ne bih da pričam. Ja znam tvoju poziciju kad odeš do WC-a zašto si otišao u tom trenutku. Dobro. Slaba prostata. A ja ne znam šta ti radiš u kojem trenutku. Ne znaš. Tvojim kalkulacijama da se bavim. A ne bi sunce više. Ne znaš. Ovako, Darko, samo da ti kažem, 3 sedmice, evo, 3 sedmice, ja mislim da ja... Evo samo da Korzo završi ova pričalica, Mićo. Evo samo da mu napravite tišinu. Mićo je kolo sreće napravi oko sebe. Mićo ne može da se koncentriše. Ja čutim cijelo vrijeme. Aj čutiš. Aj više se jebi tamo. Darko, ja mislim da smo ja i gospodična, gospođa, šta je već, dama, bakica. Tako me komentarisala i tvoja bivša kombinacija, da ne znaš šta sam, da li gospođa ili gospođica. Za vas enigma. Eto. Vjerujem i za gledalce. I za gledalce. Najbolje je kad si enigma. Pa mislim, rekla si da si brand. I brand sam. I sve sam. Ja sam brand ovog realitija ovdje. Ja. Brand. Daj, molim te, Darko. Evo je nazad. Moram nešto da ti kažem. Nešto se sprdam ovih dana, ali iskreno. Toliko sam sranja napravila u ovom realitiju kad moram tako...